odlazimo s mora. Uvijek lako, upati je smijeg, valja me. Ovaj mali je bio nemiran. Što bi? Bio je nemiran i vrijeme je bilo da mi stanemo. I sad smo mi stali. I evo vidite, gore vidite kulu, počitelj. Popućemo pokoji sok i onda idemo dalje. Problem kad kasno tražite smještaj za spavanje je da su sve jeftina, svi jeftini smještaji su onda zauzeti, ali onda moraš platiti malo više i dobiješ malo fancy. Dobiješ nešto bolje. Sad smo stigli znači u Mostar, sad ćemo obući Damina i idemo u grad. Tako, mi smo vidjeli našu familiju iz Antwerpena koja je došla ovdje u Mostaru jest. E sad oni idu za Albaniju, a mi idemo negdje da večeramo i poslije toga nas slijeduje fabrika kafe, jer Mostar također ima fabriku kafe kao i Sarajevo, a ja i dalje tvrdim da fabrika kafe ima najbolju ledenu kafu u Bosni i Hercegovini. Izlazimo iz Mostara i idemo na pečenje. Moj brat je već ovdje, tata je ovdje, mama je ovdje, znači Damin je došao,
i doće Tanjovi roditelji i od snahe nam roditelje i bit će dernek. Bit će veliki dernek. Ako se on slavi na nas će ovaj. Čak smo imali destinaciju, idemo se napiti vode, idemo suslikat, pa idemo se dalje vozati. Pravi seljak ovaj muž moj. Roštilj, kao inače. Najbolji je, najukusnije, i salatu, i sve spremi. Sve! Dobar zet! Još uvijek se prodaje. Oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje.